Belišćani i njihovi gosti i sljedećih dana mogu uživati u klizanju na trgu Ante Starčevića i to u sklopu kulturno-zabavne manifestacije Advent u Belišću. Klizalište je za sve posjetitelje otvoreno radnim danom od 16 do 22 sata, a vikendom i blagdanom od 10 do 22 sata. Cijena ulaznice kao i najam klizaljki je 5 kuna. A iz grada Belišća poručuje kako i ove godine organiziraju već tradicionalni doček na središnjem trgu. I to uz tamburaški sastav kočije iz Narda i neizostavni vatromet. Moći će se kušati i domaće slavonske delicije.